Dušo moja, tad imalo kod prizora velikog, komu ti na križu visi, kralj najviši tvoj bog. Ljubav vječna dovede ga u smrt zbog naroda svoj, da te Isus srce ljubi, možeš vidjet na križu, gdje mu najstrašnije muke obuzeće su dušu. Kletva i sram ga pokriva, ljudi mu se rugaju, Boga bješe ostavio, mučio ga gortijan, cijelo tijelo u ranama, krlju mu, krlju mu ogrezlo tad, i najzasjetljivo sveti, ugasio za nas snak. Odi trpiš nešto mene, o moj dragi Isuse, jer su Božju kaznu za grijeh, ja sam zaslužio sam, sva stradanja što te muče, morao bi podnijeti ja. Na križu si pobjedio, smrt Sotonu pakla moć, volju Božju ispunio nama, kružio pomoć. Do smrt svoju mi u Boži zlatnim ćemo grado. Tamo na Golgoti to Isusov križ, kao znak žrtve ljubavi, tu za nas umroje, on jak ne Božje, da nas od grijeha izbavi. Silno ljubim ja Isusa moga, i da živim ljubit ću ga, jer priprema za mene zlatni grad, slavne krune mi spašen imam. Isus na Golgoti, predredno svijeta, silno privlači srce moje, on za nas dade sve, na grešni svijet iđe, odrekavši se slave svoje. Mome Kristu ću ja do vijeka vjeram biti, i sramotu ću podnijeti rad, ako me primi on u svoj zlatni grad, slavu njegovu, ja ću gledat tad. Ja često gorko plaćem, misleći na Isusa, kako stradao na križu, kako sunce povraća, tamo na mjestu mučenja. Pored teških muka svih, bol radi svih naših grijeha, tišta će vlado smrti. Božja riječ je svjetlo duši, kao oku sunce sjaj, no otvori srce svoje i svoju život Bogu daj. Pravi put u njoj ćeš naći, u života koji sjaj, Božja riječ je voda živa, sa božanskog izvora. Božja riječ je mudrost prava, moć i razum sveti žar, vijek pasenja koja nudi, svijet je život nam nadaj. Sveto pismo Boži glas, kao zvijezda nama sija, jer u nebo vodi nas, Boži putem Biblija. Sveto pismo Božja riječ, izvor čiste istine, oči grijeha i bolesti liječi nas, jer od Boga izvine. Sveto pismo sprema nas, za nebeski život nas, a na ovoj zemlji reč, ruža mili blagoslov, živa voda ta, lijek za sve bolesti i sva zla. Moje srce njeno danas već, liječi me i daje mir, jer je živa Božja riječ. Trubite trubom po zemlji toj svud, Isus spasite, skoro će doć, s anđelima na veliki sud, Isus spasite, skoro će doć. Po gnjevu naroda sad vidiše, da Isus skoro će doć, znakovi svuda glasno govore, Isus spasite, skoro će doć. Tresenje zemlje posjeća već nas, Isus spasitelj skoro će doć, i muka morskih valova javlja, Isus spasitelj skoro će doć. Svi čekalci svud javite riječ, Isus spasitelj skoro će doć, zemljom daleko oglasite već, Isus skoro će doć. Isus će skoro doći da uzme sebi sve nas, što vjerom već upisani smo u knjizi životnoj.
blizu već, blizu već, jer dolazak Krista kaže riječ, on će doći, on će doći, da sve nas vodi u zlatni grad. Znati u suncu i u mjesecu, opominju nas da je žetva tu, padanje zvijezda, strah u narodu, potvrđuje dolazi kraj svakom glum. Znati po zemlji objavljuju svim, da će Isus skoro doći, mnogi čekaju teže za tim, daj se nada istini. Čuje se glasno po svijetu svom, vijest o dolasku Kristovom, svuda se čuje taj radosni glas, dođi Kriste, dođi i u zlatni kras vodi nas. Trubom objavite mir vjernima, zovite goste na gozbu u zlatni grad, neka svi čuju i stari i mladi, Kristova dolazak približi se. Jer kad u smokve pokaže se list, dajući znake rekao je Krist, tada je vrijeme za spremanje, znaj, jer se približi Isusov dolazak. Vijesti o ratu probuđuju strah, gradovi sela ruše se u prah, valovi strašni ruše otoke, tisuću duša pokri noć tamna. Joel je već prorekao sad oganj i dim, znak strašni koji sad govori svim, njeg sprema narode na zadnji boj, to će se zbiti na zemlji ovoj. Ne zna se kad će Isus doći, u podne ili u veče, u zoru ili u ponoć, dok treba da svi spremimo se. On sam poziva nas i budi, svjetlošću nam razdoni san, za spremanje pomoć nam nudi, žurimo dok to još traje dan. Ne zaboravi ljubav Krista i spomen njegov poštuj ti, jer zbog tebe i tvog spasenja pretrpi smrt na Golgoti. Ne zaboravi ljubav Krista i spomen njegov poštuj ti, jer zbog tebe tvog i tvog spasenja pretrpi smrt na Golgoti. Radost je njegovu biti u tom, da svi kojima život da, misle o dolasku njegovom, da straže i čekaju Isusa. Zato čekajmo i stražimo svi, stražimo budno o Isus, uskoro dolazi. Dođi Kriste, dođi skoro u predivnom kraljestvu svom, gasi ti svijet ovog, zvao mene na svoj put, dao si mi duha novog, novog srce, novu čud. Tada si ti meni rekao, da ćeš skoro po nas doći, da taj dan nije daleko, kad će proći grijeha noć. Otkada, dragi Bože, ja već čekam Krista moj, zašto on još dok ne može, usle slave kraljevca svog. I po danju i po noći, ja još mislim uvijek o tom, da ćeš, dragi Kriste, doći, da me vodiš sa sobom. Divna je, draga Božja riječ, najdraže pismo srcu mom, čitam ga redom svaki dan, sa ljubavlju i molitvom. Živa je živa Božja riječ, besmrtna draga Biblija, ona je svjetlo toku mom, uvijek sve jača svjetlija. Biblija pismo Boga moj, kaže mi sve što misli Bog, donosi radost u moj dom, zato je draga srcu mom. Riječ je Božja kao mač, koja me brani noć i dan, srcu je mome oklop jak, neću ja biti savladan. U svoj slavi i veličini sa vojskog svi anđela, kao kralj će Isus doći na radost svim vjernima. Aleluja, aleluja,
doći će nam Isus kraj. Na radost svim vjernima, nebo, zemlja, more bježe od prisustva Isusa i vragovi sada drhte jer dolazi Isus kraj. Aleluja, aleluja, jer dolazi Isus kraj. Zaista će biti slavno izbavljenje željeno, Božje stado tu prezreno, sjajno, bit će spojeno. Kao kralj će Isus doći u svoj slavi svemoći, sva je njemu data vlast, svaki jezik prizna svima, da je Isus Bog nad svima i sva njemu pripada čast. Samo kroz njega vresnila, nade za spasenje ima, kad njegova krolice pojavi se otkup pravi, pomirenje se objavi po Isusu za sve nas. Svimo srce zato dajmo i u njega se uzdajmo, kažemo mu sam Isus svoj jad, on će nas i dječi znat. Život vjerni dječi će nam dati, on je naš jedini dar. Pod Kristovim križom je mir, tu vječnog života naći ćeš mir. Oprošteni su ti grijesi svi i zato nećeš umrijeti. Sa Isusom ćeš vječno u zlatnom gradu živjeti. Pod Kristovim križom je mir, samo svaki čovjek prima snage vir. Isus smrt pobjedio je, znaj, u njemu zna je osigurano spasenje. Nemoj me sad mimojići, Kriste, očuli moje molitve glas, tebi može svatko doći, primi Kriste i mene. Kriste, Kriste, očuj vapaj srca moj, uzmi moje grijehe naše, daj mi život svoj. U ljubavi svojoj vječnoj, nađi, daj mir srcu mom, priznaje sve grijehe svoje, oprosti mi Kriste ti. Utjeka si u nevolji, izbav sreće sve, ti si biser moj najbolji, dragi Isuse. Cijeno spasa Isuse, u svoj zaklon primi me, svojom svetom krvlju ti od grijeha me i bolesti očisti i sa Bogom izmiri do velikoj milosti. To što traži zakon tvoj ne izvrši, Kriste moj, zato plaće nemoćan jer izdovor ja nemam. Oprosti mi grijehe sve o velikoj milosti. Kada nemam što da ti dam, tebi Kriste hitam ja bolestan, svojom pravdom mene ti, Kriste dragi, odjeni. Iz bolesti izliječi, nečišćano propašću, svog me primi milošću. I kad završim život svoj i prestane s grijehom boj, i kad dođeš Kriste ti, iz mrtvi me probudi, cijeno spase uzmi me, sad u visine nebeske. Isusa ću slijediti još na zemlji tvoj, s njim ću žuditi u bolesti svojoj, milošću me svojom vodi u zlatni grad, gdje već davno čeka vječni zavičaj. Isusa ću slijediti, ostavit ću svijet, s njim ću težiti i za njega živjet. Na uzdanoj stazi s njime žurim sad, do sva iskušenja u nebeski zlatni grad. Isusa ću slijediti, sve do mete tam, s njim ću sve pobjediti, to sigurno znam. Kad u slavnoj moći bude došao Krist, tad ću s njime poći u njegov zlatni grad. Mm.
imali milosti Kriste za mene, jer duboko pao sam. A sad usred strašne tame, mene peče grijeha i bolesti sram. Kriste, ne daj da me tu u satru grijeh, bolest i smrt u zlu. Kriv sam, o Kriste, kaži, ima li Bog grijehu i bolesti lijek? Da li za me otkup važi, to spašava za uvijek. Kriv sam, Kriste, al kaži, ima li mojoj bolesti i grijehu lijek? Da li za mene otkup važi, to spašava za uvijek. Sa u bolesti i grijehu, o moj Bože, ja dolazim tebi sad. Samo tvoja ljubav može dati milost vječni rad. Moj Isus prima bolesne i grešnike, ko bolesan i grešnik dođoh ja. Ljubav i vječna, molim te, izliječi mene sad. Ljubav i vječna, molim te, izliječi mene sad. Kad dođeš ti u kraljestvu svom, što vjerom vidim sad, ispuni želju srca mog, izliječi mene i primi u svoj zlatni grad. Na žrtvu svoju sjećam se i krv što proli sad, na strašnu križu Golgote, primi mene i izliječi sad. Na žrtvu tvoju sjećam se i krv što proli sad, na strašnom grižu Golgote, izliječi mene sad. Dolazim tebi, bolestan, grešan sam, muče me bolesti, brige jad. Ti za sve dade otupraš, izliječi mene sad. Pred kralja srca moga Isusa, dar svoj polažem ja, mada mi ne vrijedi mnogo, moj Isus prima ga. Dar ta je volja moja, nje odriče se ja, što daj da volju svoju Kriste tvorim sad. Sad plašiti se ne dam, kad prijete slučnje zle, ja Isusu se predam, on učini za mene sve. Isus za me život dade, krlju me oprat svojom, on najbolje zna sve što treba srcu mom. Ja znam da milosrđe Krista ne prestaje, za svakog ko se njemu svim srcem predaje. On samo jedno želi, da srce njemu dam i da ga kroz život cijeli slijedim radostan. Pa i za siromašne rado prilažu svi, jer Isus ne prezire žrtvu najmanju. Želiš li donijeti nešto na radost Kristu ti, zauvijek srce svoje i njemu posveti. Želiš li donijeti nešto na radost Kristu ti, zauvijek srce svoje i njemu posveti. Odvojen od ostalih, tu jedan stoji sam, ko da se boji stidi ući u Božji hram. Ali savladan težnjom uđe u Božji hram i sa suzom u licu pristupi Kristu svom. Odvojen od ostalih, tu jedan stoji sam, ko da se boji stidi ući u Božji hram. Kad savladan težnjom uđe u Božji hram i sa suzom na licu pristupi Kristu svom. O Kriste, reče kroz plać, ti pun si milosti, o, uzmi sve što imam, ja srce dajem ti. Isus odgovori, milosti, a ne kar, poklanjam, jer donese od svih ti najveći dar. Vladaj u srcu mome, Kriste, i uvijek vodi me, da u životu svome slijedim te, Isuse. Dođi, Kriste moj, u srce moje ti, i već na zemlji tvoj sve moje budi. Kad dođu brige zle, u pomoć Kriste dođi mi, i preko duhov svetog uvijek me voditi. U srce moje dođi sad, da vjeru mogu biti svakad, krlju me svojom operi, da budem ja čist ko snijeg.
tebe što drži, sidro moje duše. Našao sam sretan sada ja, temelj su Kriste rane tvoje, u tebi je meni nada sva. Temelj taj čvrst je nada sva, otac je za sve vjekove, a to je Božje smilovanje, to se ne izreći ne može. To je ljubav i djelovanje jedinog rodnog sina Bože tvoj, što grešima se poklanja i sve i grijehe i bolesti ozdravlja. Bog neće da grešni i bolesni pogine, već želi da mu pomogne, zbog toga posla sina Božje jagnje, da svojom žrtvom pasi sve nas. I danas sin kuca Isus na vrata sviju nas. Ljudi ljube prijatelje, dalje ljubav ne ide, kriz dušmane svoje ljubi, život za njih on dade. Ljudi ljube prijatelje, dalje ljubav ne ide, kriz dušmane svoje ljubi, život za njih on dade. Pazite se za nas trudi, da budemo oblaženi, ljubavlju nas vuče k sebi i sve nas za nas čini. Pre nego svijet, rodismo se, na umu je ima nas, da se niko ne izgubi, od smrti nam dade spasenje. Ljudi ljube prijatelje, dalje ljubav ne ide, Krist dušmane svoje ljubi, život za njih on dade. Ljudi ljube prijatelje, dalje ljubav ne ide, Krist dušmane svoje ljubi, za njih život on dade. Ti Kriste liječiš moje bolesti rane, menenom nebeskim i svojom svetom krvlju od grijeha me čistiš. Ti Kriste liječiš moje bolesti rane, menenom ljekovitim i tvojom krvlju svetom od grijeha me čistiš. Moj život ti si Kriste, na zemlji dobit moj, dok ti iz duše čiste, pjevam pjesme ja. Najveći dar tebi, naš Bog dade nam, ti si nam sve u svemu, tobom sretan sam. Samo kad tebe imam, kada si ti moj, tada imam blaga svega, večna je tu na zemlji toj. Ti liječiš moje bolesti rane, meneno ljekoviti, i svojom svetom krvlju, od grijeha me čisti. Ti Kriste liječiš moje bolesti rane, meneno ljekoviti, i svojom svetom krvlju od grijeha me čistiš. Milost divno pomirenje ti mi daješ, Kriste moj, ti si moje izbavljenje, zato uvijek bit ću tvoj. Izvore vječnog života koji vječno žeš gasiš, budi rijeka u mom srcu, život vječni daruj mi. Milost divno pomirenje ti mi daješ, Kriste moj, ti si moje izbavljenje, zato uvijek bit ću tvoj. Izvore vječnog života, koji vječno žeć gasiš, budi rijeka na mom srcu, život vječni, daruj mi. Ja zaklona drugog nemam, Kriste, ti si moja nada sva. Ne daj nikada posrnem, da nemoćan padnem ja. U tebe se uzdam, Kriste, da me nećeš ostavit, svijeko svojih moćnih krila, ti ćeš mene zakrilit. Ja i zaklona drugog nemam, ti si moja nada sva. Ne daj nikada posrnem, da nemoćan padnem ja. U tebe se uzdam, Kriste, da me nećeš ostavit, svijeko svojih moćnih krila, ti ćeš mene zakrilit. O Isuse, spasitelju duša, prigli me srcu svom, kad se vali volovalovi podignu, kad zaprijeti munja grom, u svim burama života, zaštiti me uvijek ti, u pristanište vodi mene, rukom svoje milosti. Nek se cijeli svijetom ori hvale glas, živje koji mrtav bio je, u grijehu je bio prije koji čas, sad je spašeno dijete Božje glem. Radost neka vlada cijelim svijetom sad, jer sin izgubljen nađe dom. I nebeski otac od sveg srca rado, prašta izgubljenom sinu svom. Aleluja, kliču anđeli, aleluja, pjevajte braćo, sestre svi, svi nebeski bića, neizmjeran Bog, neka Bogu kliču, slavu Bogu.
Kristovu burno moru života, žurimo svi u zlatni grad, što sve oluje patnje svijeta, žurimo Bogu svom. Put od zlatnog grada je dalek znam, ali trajno mi plovimo tam, u luku zlatnog grada na svijetu onom, žurimo svi u zlatni dom. Ako i pjesne oluje svoj smoć, žurimo svi u zlatni dom, u zlatni grad mi ćemo doći. Žurimo Bogu svom, protiv vjetrova što nam prijete sad, imamo jedra, vjeru, ljubav nas, u luku mira mi plovimo sad, žurimo svi u zlatni grad, u luku nebesku mi plovimo, vjerom već vidimo zlatni dom, sve nezgode tu radost nosimo, jer žurimo Bogu svom. Isusu, hvala što čuva sve nas, i što nam dade od propasti spasenje, da će nam slavu kao zvede nas u svoj nebeski dan. O radosan sam, Kriste, kad vjera moja u tebe, ohrabri me da reći smijem, ja sa Kristom živim i sa Kristom umirem. Ja sa Kristom živim i sa Kristom mrem. Često se sjetim da je Bog žrtvo za nas sina svog. Njegova krv pomirenja i za mene je prolivena, i za me je prolivena. Pomdanja sam pun ja sada i dolazim pred tebe, Kriste, rado, da ti u vjeri srce dam. Kad milosti ćeš biti znam, kad milosti ćeš biti znam. Neće se vječno gnjeviti, Kriste, Bože, jer sin tvoj za nas se moli, njegova molbu primaš ti, kad kod svećenici pristupi. Neće se vječno gnjeviti, Bože, jer tvoj sin se za nas moli, njegovu molbu primaš ti, kad kod svećenici pristupi. Potkrijepi, Kriste, ovaj nad, uvjeri mi, utvrdi sad, da vjeran tebi budem ja i stalan svakda do kraja. O Isuse, kraljo moja živa, ti si nade moja i rajski svijet. Za tobom i duša crne živa, za tebe ću ja rado umrijet. Ti si za me rado živo dao, ti vodio za me ljuti boj. Što bi za to nema rano stao, kad sve pozivaš u vinograd svoj. Za te živi, za te ću umrijeti, ku ti želiš ja ću rado pot. Da bi Bogo rodove donijeti, pre nego zemljom ne ovladano. Za te živi, Kriste, za te ću umrijeti, ku ti želiš ja ću rado pot. Da bi Bogo rodove donijeti, prije nego zemljom ne ovladano. Složno, braćo, sestre, radimo za Krista i za njega trudimo se svi do onoga blaženoga časa kad u nebo se uzvećemo mi. Hvala tebi, Kriste, tebi rado žurim se da u tebi jednom ostanem. Prah je duša moja, gle, ali za tobom čezne, da s tobom uvijek ostane. Oslobodi mene ti od zemaljski slabosti i bolesti, da bi mogao, Kriste moj, zauvijek ostati tvoj. Divno učiš mene ti, svom zakonu istini, da ti mogu vjeran ostati, ti mi grijehe oprosti, po velikoj milosti, jer ne želiš spasiti. Raspje si na Golgoti, Božje jagnje zameti, jer si prepun Božje ljubavi, ljubav tvoja pobjedi, smrti grijeh na Golgoti, jer ljubav je jača od smrti. Raspje si na Golgoti, Božje jagnje zameti, jer si prepun Božje ljubavi, ljubav tvoja pobjedi, smrti grijeh na Golgoti, jer je ljubav jača od smrti.
lice koji daje život, ko nogu ću ti sjesti i sa Marijom bolji dio blaženstvo izabrati. Kriste, sam ti se predajem, al tu sam bolesti i slabosti, sagni se nad mojom dušom, jer potreban si joj ti. Kriste, sam ti se predajem, al sam pun bolesti i slabosti, sagni se nad mojom dušom, jer potreban si joj ti. Kriste, sam ti se predajem, al pun sam slabosti i bolesti, sagni se nad mojom dušom, jer potreban si joj ti. Tu kod tvojih svetih nogu, uvijek želim ostati, mir svoj daruj mojoj duši, i ljubav svoju daj mi ti. Mi smo slabi sve do sada, svoju snagu daj nam ti, od grijeha nas izbavi, od bolesti izliječi, po velikoj milosti, jer ko tebi molite, milosti mir primit će, sluge svoje blagoslovi, Bože snago milosti, i mrtvima uslijed grijeha, moć života povrati, sakupi Kriste moj, izgubljene u hram svoj. Kristo hram je dio neba, vrata raja srcu moj, mjesto mira i blaženstva, najdraže na svijetu tom. U tom hramu pjevam pjesme, Kriste koje voliš ti. I pred tvojim svetim licem, slanjam se u molitvi. Oda mogu u tom hramu, da ti služim dan i noć, dok ne dođe za me uzme, u nebesku slavu sam. Gdje je moj zlatni grad, pitan se ja tu, odgovor dade Isus kralj, prolazi noć po zemlji tu, svanut će bijeli dan, i Isus kralj će nas voditi u svoj zlatni grad. Ne plači stoga na putu tvom, vodite zvijezda nadanja, skoro će stići u zlatni dom, gdje nema stradanja. Pitak junaka u boju, a on zapjevaj slavu poj, hrabro ću izdržati teškoću, jer blizu je moj zlatni dom. Što hrabar budi, ne plači, izbavit će te skoro Isus kralj, on će prekuniti trud svaki u zlatni grad, odreće sve nas. Blizu je zlatni grad, odivna stvar, za one koji čekaju, za vjere je utjeha dar, da ne okljevaju. Zato ne plači, brate, sestro moja, ko žuri zlatnom gradu željenom, pođi ćeš, brate, sestro, pođi će, braće i sestara, velik broj, o Kristu, Kristu ljubljenom. Vrijeme ozbiljno zaista došlo je na zemlju tu, sada Bog svoj narod kuplja, koji drži istinu. Sotona, Bog i Sotona idu već, sad će propast koji drijema, jer se sudi, kaže Božja riječ. Čete nečisti vragova protiv Boga križu se, vojske kraljeva, knezova koji se cjediniše. 90 spremaju za silno, za posljednji svjetski boj. Ko će spredat se sada ozbiljno za stvar Božju, stvar Božju život svoj? Budi pravi vojnik Krista, vraga se ti ne boj. Samo kad si iz srca čista, hrabro tad na straži stoj. Uzmi sve oružje neba, oklop pravde vjere štit, Bog će dati što ti treba, pa će slavno pobjedit. Pobjeda će onog biti, to se hrabro trudi sad, vječnom cilju samo hitaj, pa ćeš krunu primit tad. Digni zastavu visoko i drži se istine, kada sila zamude prijeti, Božja riječ hrabrite. Posjete skoće malo stado, primit ćeš ti vjera svoj, koji će ti u slavi rado, stavi na te Isu svoj. Tamo čeka nas preljepi zlatni grad, tamo čeka nas preljepi zlatni grad, i neba vječni grad.
Hvalite, slavite Boga, gospoda, on nas od zla izbavlja. Hvalite, slavite Boga, vjerni njemu do groba. Oda ja ta u zlatnom gradu pjevam već, oda ja u zlatnom gradu pjevam već, koji će, kako kaže riječ, mir primiti blagi ti. Još malo pa će doći Isus, još malo pa će doći Isus, kraj anđelske vojske, da k sebi vodi sad sve nas, da k sebi vodi sve nas, onaj bolji zlatni grad. Ta nevolje i svaki jad, zauvijek pretaće, i sa palmama svi vjerni tad, i sa palmama svi vjerni tad, svog Krista slavit će. Ta nevolje i svaki jad, zauvijek pretaće, i sa palmama svi vjerni tad, svog Krista slavit će. I sa palmama svi vjerni tad, svog Krista slavit će. Užasna oluja je navalila, valovi već prijete svuda, i nebo oblaku se strašno, strah grozni ispunja srce. Zar ćeš dopustiti, Kriste, da propadnemo svi? Svakog trenutka to može biti, pomozi nam, Kriste, ti. Vjetar i more čuje Kristov glas, reče Krist. Ako i bjesne valovi zli, i ljudi i zvijeri i vragovi svi, siguran je brod kada Isus ko kralj na silama pored nas. Jer sve mora biti po volji Kristovoj. Čak i more šuti, jer sve mora biti po volji Kristovoj. O Kriste, sam uznemiren sam, ja danas prizivam te, u svijetu vrijeđan i prezren, molim te, utješi me. Oluje teški kušanja, prijeti mi svaki dan, dok je brod moj u moru života, samo s tobom siguran. O Kriste, sam uznemiran sam, ja danas prizivam te, u svijetu vrijeđan i prezren, molim te, utješi me. Oluje teški kušanja, prijeti mi svaki dan, dok je brod moj u moru života, samo s tobom siguran. Kriste, oluja prestaje, umiri se grozni vir, i zvijezde mi opet sjaje, uživam sad rajski mir. Više me, Isuse dragi, samom ne pusti tu, odvedi me u mir moj blagi, u tvoj zlatni grad nebeski. Moj Bog iz tijena Isus je, dok samo njega držim se, u teškoći on je zaklon moj, i stijena u nevolji zloj. On izbalja i vodi me, i svijeta tog u visine. O Kriste, ti spasit ćeš me, kad me zemlji prođe sve. Svuda opasnost prijeti bled, ali na čvrstoj stijeni ne, na njoj ja stojim svaki dan, i vjerom gledam u svoj zlatni grad. Jer stijena ta uzdiže me, da gledam taj zlatni grad ljepote sve. O Kriste, daj da svaki dan u vjeri gledam tvoj zlatni grad. A kad se završi život moj, tada me uzmi u zlatni grad svoj. Jer tam u slavi prema sad svom narodu zlatni grad. Na stijeni to izdržat ću i svoga Krista slijedit ću. O Kriste, skoro vodi me u zlatni grad. Ja težim reći svoje. Privuci Krist, Bože Kriste, mene šamana, i drži me na svom krilu, vodi me u zlatni grad, gdje si ti. Želim te poput orla vinuti, i s tobom Kriste letjeti, svog duha slijediti, snagu svoje ljubavi. Privuci Kriste, mene šamana, i drži me na svom krilu, vodi me u zlatni grad, gdje si ti. Želim te poput orla vinuti, i s tobom Kriste letjeti, svog duha slijediti, snagom svoje ljubavi. Utješi se, brate, sestro, ne očajavaj, kroz najgušću tamu svjetle nade sjaj. Zato se ti ne plači, kad te snađe jad, gledaj čeljom gore u nebeski zlatni grad. Misliš da si sam, sama, tu na jadu svom, ne Isus je s tobom, pomaže ti on.
da ne čuješ ni riječi Božje ljubavi, o ne očajavaj, Isus kaže ti. Dođi, ne ostavi, Krista nikad ti, njemu živi svada, umri sa štini, ne daj se zanijeti, Krista slijediti, pa će te čuvati, Boži anđeli. Traži pismo, božansko pismo, traži spasenje danas već, i traži pismo da nađe Krista, jer tako kaže Božja riječ. I traži pismo, božansko pismo, šta kaže Isus, čitaj se, najbolji savjet Bog će ti dati, i svoje riječi Biblije. I traži pismo, božansko pismo, jer sad je onaj pravi čas, dok se još može spasenje naći, poslušaj ti ti Boži glas. Božanski ti si učitelj, o dragi Kriste Bože moj, i samo ti si spasitelj, što puže svakog srca znaš. Za kraljevstvo tvoje spremaj nas i uči vodi svaki čas. O dragi Kriste uči nas i slavne knjige prirode, nek vodi nas tvoj tihi glas po svakoj strani Biblije. Ti drag si svima spasitelj, naš Bog i naš učitelj, tvoj savjet nam je uvijek drag, jer znamo da nas ljubiš ti, tvoj šapat neki ukor glas, za nas je prepun milosti, razvijeti umi srce nam, jer samo ti to možeš da. O dragi Kriste uči nas i svoje knjige prirode, nek vodi nas tvoj tihi glas po svakoj strani Biblije. Ti dragi si naučitelj, naš Bog i nas spasitelj. O ti suze otri i ne brini se, ti povjeri Kristu sve, kad noć te zatekne ne plaši se ti. Ostavit će neće, Isus premili, onda tvoje muke, obrati mu se, rukama ljubavi, obdjeli će te. Kad tebe tu često noć pokriva nas i ciljuje sve teži put i teške brige tište nas, navaljuje vrag ljud. Sa stijeni bježimo mi svi, koja je jača nego svi mi, često nam je dugačak dan, da jedno već idemo mi. Sa svaki želi umoran, pod stijenom da se odmori, kod tebe stijeno, Isuse, ja ću biti, sred briga i tegoba svi, uvijek mi bude zakon štit, sad kad moram, poću grob ti. Još ima mjesto tamo, u zlatnom gradu vječnosti, gdje mir vlada samo i nema žalosti. O ljubo zvuče riječi, umorno strancu sad, da ćemo skoro prijeći u svoj zlatni grad. Mjesta ima, još ima mjesta za te, u zlatnom gradu samo. I groba će da zove sve vjerne, dragi Bog, u radom zlatnog grada, kraljevstvo sina svog. Tamo svak, tamo ćemo svi Boga slaviti u vječnoj radosti, slobodni od svakog zla u vječnosti. Malo mi dragi, hajte, da stigne u zlatni grad, vi brod moj tjerajte, blaženstvu nebeskom. Tamo više nema jada, već cijela blaženi zbor, i zato teži sadom, sada u zlatni grad gor. Tamo više nema bolesti jada, već pjeva blažen zbor, i zato teži sada u zlatni grad Boga slovom. O kako često plaćem, srce mi tišti bolest jad, misleći da za me više tu ne postoji nadanje, da kad zalapi Bogu da skini taj oko, od Krista mogu primit uvijek blagoslov. O ne plaši se stoga, jer sa vjernima je Bog, bilo da tu strada, že od njega znam, Bog vrijeme zabire za blagostiganje i radosti podari poslije nevolje. Zato ću slijediti Krista i kada stradam tu, jer me i tamnom stazom
vodi u pobjedu. Hvala ti Kriste za sveti tvoj dan, za tvoju prisutnost i slavni tvoj stan. Hvala ti za himne, istine i glas, za riječ života što raduje nas. Hvala ti Kriste za radosti te, ti me ne daješ od tebe su sve. Mudrost i znanje i čistnost i svoj, divan je nama tvoj hram. Bibliju uzmi tu knjigu o Kristu Boga, prorosta njena svijetne si kroz mak. Ti nećeš pasti kad se sve zadulja, puna je sila i beskrajna moć. Bibliju uzmi i čitaj vjerom, slušaj i čini što kaže ti Bog. Divine vječne svištine njene, ona je pismo od Boga tvoj. Uzmi i čitaj Bibliju svoju, jer u njoj leži sva mudrost i spas. Bibliju uzmi to pismo od Boga, primi svom srcu njen očinski glas. Neka te vodi kroz život i slavu, u njoj je svjetlost i radost i radost i glas. Tamo zlatni grad, tamo zlatni grad, srce moje želi znaj, tu na zemlji žalo slavlja, to su zlatni grad, želi sada, gdje tako će skoči kraj. Zlatni nad, zlatni nad, moje srce širi sad, nadi me od te skoči ljuto, nadi na to, zemlji otrnuto. Bože, daj da stignem u tvoj zlatni grad, neba kras, neba kras, to je ovaj kratak čas. Sa svim nogom i jadom, kad se sravni godni gradom, zlatni gradom, u njemu je dječji spas. Tiho stok, tiho stok, idem kud me vodi Bog, samo kud me Isus vodi, lako sa njim duša kodi. U zlatni grad, Boga moga, prolazi anđeo ti, kroz zemlje svijeta to, danas u bolesti i brizi tješi, poslao je njega Bog. Iz očiju mu sija, mir, milost, praštanje, dok brate, sestre, za njim pođi, trpljenju vodite. On uvijek vjerno vodi, kroz sve nevolje tu, i ljubko nam zbori, da zlatni grad je blizu. Kad izgubiš volju, on tada hrabri te, pomaže u nevolji i čini dobro sve. Zlatni grad, od svakog zla očišćen, bit će zavičaj do vijeka, svi spašeni s pobjednika. U životu onom tamo, u kom se za smrt ne zna, plaćani jada neće biti, vike niti kakve bolesti. Zlatni grad, biće zavičaj do vijeka, svi koji grijeh pobjede sad. Tamo je vuk sa jagnjetom, iri sa mladim jaretom, tele i lavi zajedno i malo dijete vodi. Tamo je vuk sa jagnjetom, iri sa mladim jaretom, tele i lavi zajedno, a malo dijete vodi. Sa drveta od života, svi dan 12 dobrih plodova, slobodno ješće spašeni i sve bolesti bit će priječene. Kroz sva vremena vjetnosti, subotom će dolazi da se poklone Bogu, svi stanovnici zemaljski. Zlatni grad, gdje živa i pravda vječita, a ostaće takav zauvijek, jer tamo ne postoji grijeh. Krasni zlatni grade, blaženo mjesto si ti, bolesno branjeno srcu pružaš mele ljekovi. Tamo je prijesto Krista mog, sretna su srca sva, i novom pjesmom kroz vječnost i slave Isusa. Krasni mili zlatni grade, čitam tebi u tvoj hram, često tu pjevam i mislim o blaženom miru svom. Duhove svode uzdišem, za tobom zlatni grade, vodi me u zlatni grad, uzvišem, skoro dragi Isuse. Tamo je prijeto Krista mog, sretna su srca sva, i novom pjesmom, kroz vječnost i slavje Gospoda. Zlatni grad, kako sladak plod je taj, sa drveta života
Blaženstva su vrlo mnoga, Hriste vodi me u zlatni grad. O, krasna je pjesma anđelska, o da imam krila mlada, letio bi odmah sada u zlatni grad, gdje Isus moj. Divno znam, divno znam, bit će kada stignem tam, u grad s ulicama zlatnim, o ne mogu to da shvatim, kakva radost čeka nas. Idem tamo u svoj zlatni grad, da Isusa vidim sam, želja mene vuče živa, u zlatni grad gdje Isus prebiva, gdje je njegov vječni stan. Kad u srcu ljubav živi, u njemu je blaženstvo, kad je ljubav prava čista, daje nam zadovoljstvo. Samo onaj brat i sestra se zove, kog ljubavi grije plan, koji bratu i sestri svojoj misli, to i sebi misli sam. Tako želi naš Isus, on je činio to, ljubav najbolji dar duha, nek nam bude sve blago. Braćo, sestro, složno, jednodušno, živimo sad ovdje mi i budimo u ljubavi jedno drugim spojeni. Kad u srcu ljubav živi, u njemu je blaženstvo, kad je ljubav prava čista, daje zadovoljstvo. Pripravite zlatne karte i srca složite sad, smrt se žuri i ne okljeva, njoj podliježe stari vlad. Hvalu Bogu prinosite, pjevajte mu složno svi, iako se vjera kuša, ne klomite duhom svi. Na nebu svi uvijek pjevaju, Bog ih uči pjesmi toj, i nas ovdje on na zemlji uči pjevat slavopoj. Bog je nama srce dao, da ljubimo njega mi, on je nama i glas dao, da slavimo njega svi. Bog je nama srce dao, da ljubimo njega mi, Bog je nama i glas dao, da slavimo njega svi. Što u vrbe harpe svoje, objesiše oni tam, prezrevši u tuzi svojoj, proslavljati Sion sam. Mi nećemo tako činit, izbjegnuši Babilon i njegovo ropstvo teško, slobodan je na Sion. Svi se molite Bogu svome za pomoć u radu tom žetvenom, kupajte pšenicu, očistite je, jer dolazak Hristov približi se. Sluge Božje, već je blizu dan, polja su žuta, odbacite san, čujte glas koji dan i noć zove, sve vas sad na žetvu, jer blizu će proći. Čuće se skoro i radost i glas, kad nas u nebo povede Isus kralj, da ćemo njega svi slaviti tek, jer pobjedi Sotonu grijeh zauvijek. Posla je mnogo, rekao je Krist, neki odavno na dijelu prije vas, rednostno rade i moli se znaj, da još mnogi dođu u Božji vinograd. Mnoge su sluge premorene već, poslu premnogom morale su podleć, njihova mjesta ispunite sad, kupljajte sencu za nebeski zlatni grad. Pašajmo ljude od grijeha i jada, rasvijetlimo srca svih grešnika svud, dojte, neće vam biti uzalud trud. Pasenju svi teže sred svjetske nevolje, dok pođimo na rad si u žuto polje, javljajmo vijest Krista na zemlji širokoj, dok se ne ispuni određeni broj. Duboko u neznabožačkom životu uzdišu za spasom mnogi grešnici, jer čuše za Božju veliku dobrotu, da žrtva na križu važi za njih. Gonjeni savješću za istinom teže, i sa svih strana glas se već razlježe, dojte poslanici Božji još danas, sa svjetlošću istine dok ima spasenja. Ukraste buknje da slavno sjaju, držite se hrabro, žurite u boj, jer beskrajnu slavu kod Boga na kraju dobit će ko radi u njegovom vinogradu. O radosti tada za stare i mlade, koji voljno sad na dijelu Božjem rade, jer još se čuje poklic na zemlji širokoj, otpremite vjerni
određeni broj. Žorte bolesne, jadne, grešne, zabludjele od svuda, nute i spasenje u Kristu i lijek za sve bolesti jade. Zovite ožalošćene koje tišti grijeh, bolest, jad. Isus i njih liječi znade, u njemu je njihov nad. Zovite i djecu malu, u njoj treba Kristu doć. Ne čekajte bolje vrijeme, danas Kristu treba doć. Slijedite ga, kud vas vodi i bit ćete sretni svi. Dojte svi hromi, slijepi, gubavi, Krist će vas izliječiti. Dojte svi bolesni, hromi, slijepi, gluhi, gubavi, Krist će vas izliječiti. Dojte svi hromi, slijepi, bolesni, gubavi, Krist će vas izliječiti. Pozovite neznabožce i sve strance kad god bi toj. Zovite i bogataše i siromaka bezbroj. Bog naš u susre hita, svakom on oprašta rad. Prsten i novo odijelo on daje, dojte sad. Zovite duboko pale, koje muči grijeh i sram. Pričajte mu Isusu, da je za njih umro sam. Vrijeme brzo sad prolazi, uskoro će Isus doć. Dok je vrijeme svi dojte, dok ne spane dan na noć. Divno Isus obasjava zemlju svojom milošću, ali treba da svijetlimo i mi kao živci tu. Svijetli jasno svjetlost neba, uzvoj snazi duha sad, jer još mnogi naći treba, sadu za nebeski zlatni graj. Neka gore živci mali, usred noći, snagom svom, da bi mnogi grešni mogli naći put za zlatni dom. Ne. Braćo, sestre, živke, strepce, jedan brodar zove baš, možda gine i propada, jer ne gori žižak vaš. Na života burnom moru vlada tamno grijeha mrak i u strahu mnogi traže gdje spasenju ima trag. Neka gori žišci mali u srednoći snagom svom, da bi mnogi grešni znali naći put u vlasti dom.